Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, hoćete nam se predstaviti? Ja sam Mladen Ištvanić. A što ćete nam pjevati, oprostite? Pjevat ću od Zdravka Čolića jednu pjesmu, Svadbenim sokakom se zove, to je prije 3 godine. Svadbarskim sokakom? Odnosno, svadbarskim, bravo. A to mi je Hvala možda jedna čak od najdražih pjesama. Baš mi je drago. Koji je napisao Goran Karan? Koji je napisao Đorđe Balašević. A znam. Obično noću, kad je vjetrovito, samoća napusti svoje korito. Ta mutna rijeka popavi poljane sjećanja u glavi su. I naprosto se tu kada si, naprosto si tu gdje jesi. I naprosto je Krista čuda predrasuda, sad između nas. Kad jedan umre, jedno pali, kad ljubav umre, jedan žali. I po meni je lako, kad najče sokakom kojim svatbe prolaze. Ovaj put nije išlo. Biće bolje drugi put. Drugi put od srca vam želim više sreće. Hvala. Hvala vama.